samo osvrnuti na tri godine mandata, jer ćemo o tome zapravo sigurno imati dosta pitanja cijeli ovaj tjedan i kad će do gradonačelnice isto dolaziti biti s nama, koji je trenutno na službenom putu. Evo, kratko samo, ono što nam je posebice bitno je da Zagreb postaje predvodnik u stvaranju zelene i socijalno pravedne tranzicije i dokaz tome je i to što je Zagreb ove godine u konkurenciji od preko 70 evropskih gradova sve ih ostavio za sebe i postao evropska prijestolnica uključivosti i raznolikosti, a s druge strane, isto tako od strane Europske komisije, je uvršten među 100 evropskih gradova sa misijom da postane klimatski neutralni do 2030. godine. Jedini smo grad iz Hrvatske koji je odabran od Europske komisije sa tom misijom. Tako da, to je što se tiče zelene i lijeve naše, ajmo reći, politike, prepoznato sad na razini Europske unije. Što se tiče upravljanja gradom, ono što su posebice ponosni jest da, iako je riječ o ogromnom gradskom ogromnom sustavu, najvećem nakon države, samo kad gledamo proračun, to je 2,5 milijarde eura, pa onda još su tu prihodi, odnosno budžeti gradskih poduzeća, da do sada smo imali nula korupcijskih afera, da ih zapošljavamo isključivo putem javnih natječaja i u gradskim poduzećima gdje do sada nije bilo javnih natječaja se zapošljava putem javnih natječaja, da je uvedena četvrta razina transparentnosti proračuna, a zakonska obaveza je samo druga razina, da smo najveći sustav koji ima potpunu transparentnost financijskih transakcija sa bankom računa, da preko 100.000 bankovnih transakcija čekamo ove godine i svaka od njih se može vidjeti kome je išla, u kojem iznosu i za koju svrhu. Isto tako, ono što smo ponosni da nismo, da smo jedini grad i županija u isto vrijeme koji nismo digli cijenu niti javnih, niti komunalnih usluga unatoč inflaciji, znači tu govorimo o domovima za stare i nemoćne, o dječjim vrtićima, o gospodarenju otpadom, tj. Odvozu, o vodi i o javnom prijevozu. Javni prijevoz ne samo da nismo digli cijene, nego smo ispustili. Kad gledamo da od 1. lipnja 160.000 naših sugrađana, što je populacija cijelog Splita, ima besplatan javni prijevoz, što znači da je u potpunosti financiran iz gradskog proračuna.